Yeah.
Yeah.
ujedini gradovi na jedan poseban način dotaknuti barem dijeliš onoga mističnoga, onoga posebnoga, onoga misterija. I nama taj misterij približi. Ja vjerujem da ovi prekrasni glasovi od naših mladih doista su uspjeli dotaknuti naše srce i približiti nam barem dijeliš onoga što zaista poviše jest. A to na poruka Mira, poruka Ljubavi, poruka Isusa Krista. Evo, hvala vam i na tome i sa tim riječima